dan, lijep pozdrav i danas ćemo napraviti jednu blažu verziju promocije zbornika 1918. do 2018. Povijesni prijepori i Hrvatska danas. Dakle, prije svega riječ je o zborniku radova sa znanstvenog skupa koji je bio održan na Prifakultetu Hrvatskih studija 29. listopada 2018. godine. Za ovakav tip promocije koji s jedne strane je djelomice faličan, odlučili smo se iz razloga što nismo htjeli čekati nužno bolje epidemiološke prilike, a s obzirom na to da smatramo da je ovaj zbornik zavrijedio da ga se spomene pa makar i na ovakav način u ovoj skromnoj varijanti. Kada ćemo biti sigurni u to da su epidemiološke prilike bolje, nadam se da ćemo napraviti i promociju in vivo, kada će biti pozvani dakle, svi sudionici i znanstvenog skupa i sami članovi, sami autori članaka koji su dakle, autori na kraju krajeva i ovoga zbornika. Prije svega htjela bih se zahvaliti svojim kolegama urednicima, magistru povijesti Vlatku Smiljaniću i također magistru povijesti i asistentu na odsjeku za povijest Fakulteta Hrvatskih studija Miji Belji, bez kojih naravno ovaj zbornik ne bi bilo moguće napraviti u ovakvom izdanju kakav je on sada. Također htjela bih se zahvaliti i nakladniku, profesoru doktoru Pavi Barišiću, kao i svojoj matičnoj kući koja nam je omogućila tiskanje jednog ovakvog vrijednog dijela. Sam cilj i sama namjera nas kao uredničkog odbora i na kraju krajeva nas kao organizacijskog odbora znanstvenog skupa temeljem kojega je nastao dakle, ovaj zbornik radova, bila je da se pokaže na jedan način percepcija sa odmakom od nekih 100 godina tog prvog ulaska hrvatskih zemalja, hrvatskih povijesnih krajeva u južnoslavenske integracije. Cilj je bio na jednoj široj platformi zapravo pokazati kako su te promjene, dakle kako su nove državnopravne prilike utjecale na neke hrvatske gradove, šira područja ili na kraju krajeva društvenu sliku samog hrvatskog društva. Pa tako primjerice imamo zastupljene radove po principu dakle, i teritorijalnog okvira, ali i po principu nekakvih društveno-političkih fenomena. Ja ću sada nabrojati radove i njihove autore, međutim neću ulaziti u samu srž radova, to ću ipak ostaviti čitateljima kao i prosudbu o tome jesmo li zapravo napravili sa ovime dobar posao. Ono što bih svakako istaknula jest da smo jedini kao znanstveno-nastavna jedinica u Republici Hrvatskoj posvetili znanstveni skup u biti konkretnom događaju sa nastojanjem rasvjetljavanja jednog dijela refleksija na koji način se ta južnoslavenska ideja, kada je postala formalna i integrirana u državu i društvo, odrazila dakle, na samo stanovništvo, pa i na jedan dio hrvatskog nacionalnog identiteta. Također pokušaj je bio zaključiti, iako nismo došli do cjelovitog konsenzusa po tom pitanju, nadam se da u nekim godinama koje su pred nama hoćemo. Dakle, nadali smo se da ćemo moći zaključiti sada sa odmakom od 100 godina je li ulazak u te južnoslavenske integracije bio politički, društveno, kulturno dobar postupak ili je on bio loš. Međutim, trenutno se nalazimo, da tako kažem, u jednoj sivoj sferi. Jedan dio znanstvenika zastupa tezu o tome da je to bio a priori loš pothvat, da je to bila loša vizija dijela hrvatske intelektualne i političke elite, dok s druge strane drugi dio znanstvenika zastupa tezu kako je to bilo jedino moguće rješenje
u danim okolnostima. I jedni i drugi imaju argumentaciju za svoje tvrdnje, međutim smatramo da je zadatak povjesničara u biti propitkivati i teze i naravno sve ono što smo do nekog razdoblja smatrali ultimativnom povijesnom istinom. Povijesna znanost nije dogmatska, ona je podložna novim činjenicama, novim dokumentima, novim istraživanjima i kao takva je podložna i određenim revizijama do tada trenutno važećih postulata. Nadamo se da ćemo u nekoj drugoj budućnosti neposrednoj doći i do nekih konkretnih, kvalitetnih zaključaka. Dakle, što se tiče samog sadržaja zbornika, on se sastoji od uvodnika koji smo napisali, dakle, mi kao urednici samoga zbornika, potom slijedi članak Igora Branića, kulturno-politički pokret i promišljanja hrvatskih elita na kraju 19. stoljeća, kao određeni uvod za pravu temu. Potom slijedi članak Miroslava Kote, planovi i prijedlozi austro-ugarskih političkih i vojnih vrhova za reformu monarhije prije i za vrijeme Prvog svjetskog rata. To je opet tema koja također treba dati konkretan uvod kada se govori o području austro-ugarske monarhije, u smislu je bilo prostora za redefiniciju političku, naravno, same monarhije. Potom je slijedi članak Željka Karaule, represija austrijskih vlasti nad veleizdanicima u Dubrovniku na početku Prvog svjetskog rata 1914. godine. Zatim članak Marka Vukičevića, odrazi velikog rata i političkih promjena na kulturni život u Zagrebu s osvrtom na posljednje 2 godine rata. Naravno, ovaj članak daje vrijednu sliku stanja u samom Zagrebu i ne samo to, na neki način je autor bio ponukan u biti upravo 100-godišnjicom velikog rata, te je s obzirom na deficit radova uopće iz tog razdoblja u hrvatskoj historiografiji odlučio jedan svoj dio znanstvenog obola posvetiti upravo ovoj problematici, što se pokazalo da je do jedne razine u historiografskom smislu zapravo teren kognita. Potom slijedi zapravo izlaganje sa skupa autora moje malenkosti i kolege Smiljanića, stanica za savjetovanje pri izboru zvanja između 3 državnopravne preobrazbe Hrvatske. Potom članak Domagoj Novosela, refleksija na zbivanja 1918. godine u selima Zagrebačkog Prigorja. Potom članak Domagoja Đereka, dezerterstvo i zeleni kadar u Hrvatskoj poslije Prvog svjetskog rata i nemira krajem 1918. godine, kao jedan u biti specifikum i također tema koja je dosta bila zaobilažena, a izuzetno je važna vis-a-vis socijalne politike i općenito socijalnog stanja, dakle, društva u Hrvatskoj. Potom slijedi članak Petre Babić, nacionalne teme u kazališnoj umjetnosti u razdoblju od 1918. do 1941. primjer Narodnog kazališta u Zagrebu. Potom slijedi članak Petra Bilobrka, katolicizam u novonastalim političkim prilikama po završetku Prvog svjetskog rata. Članak T. Cujzek, konkordat između Vatikana i Kraljevine Jugoslavije. Članak Vladimira Šumanovića, Kraljevina Jugoslavije u tekstovima Josipa Broza Tita. Te potom kronologija znanstvenog skupa autora Vlatka Smiljanića. Na kraju same publikacije nalazi se kratki popis suradnika i ono što još svakako želim istaknuti posebno, to je zapravo zahvala recenzentima zbornika, profesoru dr. Stjepanu Ćosiću i profesoru dr. Željku Poljevcu, bez čijeg, dakle, sveobuhvatnog velikog znanja niti jedan od ovih radova u biti ne bi bio dovoljno dobro predstavljen. Također, zahvalila bi se poimenično i recenzentima radova, docentu Krešimiru Bušiću, profesoru Stjepanu Ćosiću, docentu Stipici Grdiću, profesoru Željku Poljevcu, profesorici u mirovini Miri Kolar, našem profesoru emeritusu Niko Radim, profesoru Stipanu Tadiću i ja sam, koliko sam mogla i znala, da je sudjelovala također u recenziranju radova za ovaj zbornik. U
tehničkom smislu mislim da smo napravili dobar posao, u intelektualno-znanstvenom smislu mislim da smo tek započeli raditi ovaj posao. Nadam se da će godine koje su pred nama obrađivati i neke posebne obljetnice iz ovog korpusa državnog pravnog koji se tiče, dakle, južnoslavenskih integracija, kako bi se shvatili svi problemi koji su se akumulirali u biti krajem 20. stoljeća, kada su doveli